Možemo samo na drugu temu kratko. Jučer je upravni sud rekao da ministar Banožić ipak nije imao pravo dodijeliti ovaj stan od 100 plus kvadrata kao ministar državne imovine. Kako vi to komentirate? Pa ja bih rekao da je riječ o dosljednom ponašanju i tog ministra i dobrog dijela članova vlade koja je pogubila već u ovim godinama desetine više, se ne zna ni broja ministara, koji vrlo lako disponiraju sa moći, koji disponiraju sa privilegijama i da ja vjerujem da on doista misli da nije učinio nekakav ozbiljan prekršaj što si je dodijelio stan koji mu nije pripadao, iako je, kao što smo vidjeli, u to vrijeme bilo stanova koji bi bili prikladni. To izgleda na oko sitnica, ali na takvim se detaljima, u takvim se situacijama zapravo može iščitavati profil i ljudi koji obnašaju vlast i politike koja smatra da je to nešto što je dopustivo, što se može tolerirati.